ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. I s duhom tvojim. Draga braćo i sestre, okupili smo se danas u ovoj crkvi na svetkovinu Svetog Nikole Tavelića. Danas ćemo na početku ovog misnog slavlja primiti jedno dijete u krilo naše crkve. Pa ću ja sada već na početku ovog slavlja postaviti pitanje roditeljima. Roditelji, koje ćete ime dati svome djetetu? Što tražite od crkve Božje za Filipa? Vi tražite krštenje za svoje dijete, time se obvezujete da ga odgajate u vjeri kako bi živjelo prema Božjim zapovjedima, ljubilo Gospodina i svoga bližnjega, kao što nas je Krist učio. Jeste li toga svjesni? Kumo i kumovi, jeste li pripremni pomagati roditelje ovog djeteta u njihovoj zadaći? Filipe, kršćanska te zajednica prima velikom radošću, njezino te ime znamenujem znakom križa, a poslije mene tvoji će te roditelji znamenati tim istim znakom Krista Spasitelja. Na početku ovog misnog slavlja skrušeno se pokajmo za svoje grijehe. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i nama, braćo, da sagriješim vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju vas za djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molim Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Klanjamo ti se, slavimo te,
Zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje, Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože Oče sve mogući. Proslavio revnošu za širenje vjere i palmom mučeništva. Daj da po njegovu zagovoru nadvladamo sve protivstine života i Kristovom strpljivošću stignemo tebi, jedinom pravom životu. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Boga, o sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje knjige mudrosti. Duše su pravednika u ruci Božjoj, i njih se ne dotiče muka nikakva. Očima se bezbožničkim čini da oni umiru i njihov odlazak s ovog svijeta kao nesreća. A to što nas napuštaju kao propast, ali oni su u miru. Ako su u očima ljudskim bili kažnjeni, nada im je puna besmrtnosti. Za malo muke zadobili su dobra velika, jer Bog ih je stavio na kušnju i našao da su ga dostojni. Iskušao ih je kao zlato u taljici i primio ih kao žrtvu paljenicu. Zato će se u vrijeme posjeta njegova zasjati, te će vrcati kao iskre u strnjici. Sudit će pucima i vladati narodima i Gospodin će kraljevat nad njima uvijeke. Koji se u nju ufaju spoznat će istinu i koji su vjerni bit će u ljubavi s njim,
jer izabranici njegovi stječu milost i milosrđe. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Neka slobodno rekne Izrael, da nije Gospodin za nas bio, kad se ljudi digoše proti nama, žive bi nas progutali. Njihov na nas, voda bi nas prekrila, bujica bi nas odnijela, vode pobješnjele, sve nas potopile. Blagoslovljen Gospodin koji nas ne dade za plijen zubima njihovim. Se umakla iz zamke lovačke. Raskinula se zamka, a mi umako smo. Pomoć je naša u imenu Gospodina koji stvori nebo i zemlju. Čitanje poslanice svetog Pavla apostola Rimljanima. Braćo, ako je Bog za nas, tko će protiv nas? Ta on ni svojega sina nije poštedio, nego ga je za sve nas predao. Kako nam onda s njime neće sve darovati? Tko će optužiti izabranike Božje? Bog opravdava. Tko će osuditi? Krist Isus umrije, što više i uskrsnu, i on je iz desna Bogu, on se baš zauzima za nas. Tko će nas rastaviti od ljubavi Kristove? Nevolja, tjeskoba, progonstvo, glad, golotinja, pogibao, mač. Kao što je pisano, poradi tebe ubijaju nas dan za danom i mi smo im ko ovce za klanje. U svemu tome nadmoćno pobjeđujemo po onome koji nas uzljubi. Uvjeren sam, doista, ni smrt, ni život, ni anđeli, ni vlasti, ni sadašnjost, ni budućnost, ni sile, ni dubina, ni visina, ni iko drugi stvor neće nas moći rastaviti od ljubavi Božje u Kristu Isusu Gospodinu našem. Riječ Gospodina. Bogu hvala. Tebe, Gospodina, ispovjedamo.
Tebe, Gospodina, hvali, svjetla vojska mučenika. Reče Isus svojim učenicima, hoće li tko za mnom, neka se odrekne samoga sebe, neka danomice uzme križ svoj i neka ide za mnom. Tko hoće život svoj spasiti, izgubit će ga, a tko izgubi život svoj poradi mene, taj će ga spasiti. Da šta koristi čovjeku ako sav svijet zadobije, a sebe samoga izgubi ili sebi naudi? Doista, tko se zastidi mene i mojih riječi, toga će se i Sin čovječi stidjeti kada dođe u slavi svojoj i očevoj i svetih anđela. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Mi ljudi smo smrtna bića. I mi to znamo. Do čim se rodimo, možemo umrijeti. Ne samo da znamo da možemo umrijeti, nego i da hoćemo umrijeti. To znači biti smrtno biće, da do čim jesi, možeš umrijeti. Mi smo smrtna bića, ali mi volimo život. Zato što je život čudesan. Volimo to što gledamo, to što slušamo, volimo dobre mirise, volimo jesti, volimo dobre okuse, volimo zagrljaje, muškarci vole žene, žene vole muškarca, muškarci i žene vole svoju djecu, mi volimo život. I zato u nama postoji silna strast da budemo na životu, da ostanemo živi. To je najdublje što je usađeno u svemu što živi. Sve što je živo, hoće živjeti. To ne mijenja da smo mi smrtna bića, ali mi hoćemo živjeti. I mi znamo da to što smo smrtna bića donosi sa sobom grozne stvari. Bezbroj ljudi je besmisleno izgubilo život. Bilo u ratovima, bilo u vlastitim promašajima, bilo u prirodnim katastrofama, nesrećama, besmisleno. Ali svako malo se pojavi netko tko otkrije nešto tako važnoga da kaže to je važnije od moga života. Ja sam spreman dati svoj život zbog toga. I mi tad znamo tom čovjeku to zbog čega on daje život je jako važno. I mi znamo da su to važne stvari. 500 godina prije nego je došao Krist na zemlju, u Ateni, tamo gdje je rođena filozofija, misao, bio je važan čovjek, Sokrat. Živio je neobičnim životom. Bio je uvjeren da ga je Bog poslao u Atenu, da svoje sugrađane ne ostavlja na miru.
Koga god bi susreo, stao bi s njim i propitivao ga. Pitao bi ga, zašto ti živiš tako kako živiš? Jer je vidio, ima puno ljudi koji žive bez pameti. Žive onako kako im dođe. Misle da mogu živjeti kako drugi žive. Sokrat je otkrio nepropitani život. Život u kojem ja nisam propitao što je važno, a što nevažno, što je dobro, a što zlo, što je istina, što laž, što pravedno, što nepravedno. Taj život nepropitan je nula, ništa ne vrijedi. I nije ih puštao na miru. Bio je pod trgovima svaki dan. I njegovim sugrađanima se popeo na vrh glave. Nisu ga više mogli podnijeti, jer su osjećali u sebi to kad on mene pita, ja vidim da nisam dobro uredio život, bolje da on ušuti. Tužili su ga, doveli na sud, za dvije stvari ga tužili. Kvari mladost, pusti mladost, neka živi kako i mi kažemo. Što će oni sad tražiti sami što je istina? Neka oni to budu kako mi hoćemo. I tužili ga da ne vjeruje u bogove grada, nego u nekog drugog boga. A Sokratu je to što je radio bilo toliko važno. Bio uvjeren da je to Božji poziv za njega. I on njima na sudu kaže, to što vi meni govorite, to je ništa. Ali kad bi ja izdao glas koji meni govori, božanski glas, to bi bila katastrofa. To čovjek koji je na zapadu prvi otkrio nutarnji Božji glas u sebi, kojem ja, ako hoću imati dobar život, moram biti poslušan. Točka. Nema upita. I onda su ga osudili na smrt, a on je mogao pobjeći, nudili su mu prijatelji, pobjeću, nudili su mu, skupit ćemo novac, podkupit ćemo sunce, pustit ćete da živiš. A Sokrat ironičan kaže, puf, pa meni je važnije ostati vjeran tom što mi je Bog dao, nego li da ja tražim još koju godinu da preživim ili da bježim. Pustio je da ga osude i na sudu završio onom glasovitom rečenicom, vi ste mene osudili i ja idem u smrt, vi ostajete na životu, ali tko je dobio bolje? To samo Bog zna. I mi danas znamo, Sokrat je sa svojom snagom da kaže kako je propitani život važniji od bilo kakvog života ostao u našim glavama na zapadu 2500 godina. Nitko od nas ne zna tko su ga je tužio. Nitko od nas ne zna koji su suci bili koji su ga sudili. Nestali su u mraku povijesti beznačajni. A on jer je dao život za jednu stvar, znamo da je tu stvar smatrao strahovito važno. 500 godina kasnije u Izraelu, u jednom malom mjestu Nazaretu, rodio se dječak koji će kasnije za sebe reći da je on živi utjelovljeni Bog, živa Božja riječ u ljudskom tijelu. Živio je neprimjetno 30 godina, a onda u jednom trenutku počeo govoriti. I to je bilo fascinantno. Kad bi on govorio, ljudi su zaboravili na hranu, na piće, je li im vruće, je li hladno, samo su visjeli o njegovoj riječi, jer u njegovoj riječi oni su doživljavali svjetlo u svojem umu i u svojem srcu. Kad bi on govorio, ozdravljali bi od svoje bolesti, bili oslobođeni od zarobljenosti, otkrivali da mogu voljeti jedni druge, bilo im je sve drukčije. I trčali su gdje god bi se on pojavio. On bi hodao zemljom, oni bi trčali za njim preko rijeke, preko mora, preko brda, samo da ga čuju. I relativno brzo se stvorio mali krug vrlo utjecajnih moćnika kojima to nije bilo pravo. Sjećali su u njegovim riječima prijetnju za svoj položaj, za svoje uvjerenje, i mislili su, on će nam uništiti narod, jer uništava našu predodžbu o Bogu. I taj krug je bio sve moćniji i moćniji. U kratko vrijeme, ni 3 godine, bili su toliko moćni
da su uspjeli rimskog prokuratora Pilata natjerati da ga osudi na smrt i ovaj ga osudio, razapeo sramotnom smrću, pokopali njegov leš, izmučen, izmasakriran u grob. 3 dana nakon toga prazan grob. Nema tijela. I onda mali broj ljudi susreću se sa uskrslim. I u toj silnoj moći rimskog carstva, tih par ribara, neukih ljudi, počinju govoriti to što su vidjeli, mi smo ga susreli, on nam je to rekao, on je živ. Nikada nitko još nije čuo da mrtav čovjek, izmasakrirani leš, može biti ponovno živ. I to će kao kvasac počet mijenjati cijeli Mediteran, rimsko carstvo. A Mediteran je mjesto u kojem žive mnogi različiti narodi. Žive vjerujući u različite bogove, poganske bogove. I malo pomalo otkrivaju u ovoj drukčijoj vijesti da je ljudski život dragocjeniji nego li što poganski bogovi misle. Otkrivaju da ima više nego što su do sad vidjeli. I počinje se širiti evanđelje. A onda u Rimu, u rimskom tom velikom carstvu, tom najvećem, jedinom pravom carstvu u to vrijeme, otpor. I svako malo neki car rimski naredi progonstva kršćana. Pošalju ih u arene pred zvijeri, skidaju im glave, masakriraju, ubijaju, ali oni ne žele baciti tamjan caru, jer kažu, ne, car nije Bog, on je smrtan kao mi, ima samo jedan Bog. Oni ne žele po cijenu života izdati to. I oni kažu, mi vjerujemo u jednoga koji nije umro za ideju kao Sokrat. Mi vjerujemo u jednoga koji je umro za nas i dao nam snagu da mi možemo gledati hrabro u lice smrti, jer znamo da ima vječni život. I odjednom njihovi životi, krv koja je tekla po arenama u Rimu, u Solinu, gdje god hoćete, učini da ima sve više kršćana. I 313. toliko ih je bilo prevladali u rimskom carstvu da su postali slobodna religija. Možeš biti kršćanin i nitko te neće uhvatiti, poslati u zatvor. I vi znate kako je povijest išla. 7. stoljeće, budi se islam, val će jedan veliki, golemi, prijeći preko cijelog bivšeg rimskog carstva, zadoći će u Španjolsku i onda će u Jeruzalemu, tamo gdje je 70. godine rimski Vespazijan, vojskovođa, dao srušiti cijeli hram, ni kamen na kamenu nije ostao, istirali sve Židove. Na tom mjestu gdje je bio hram, to je bilo brdo Morija, ima jedan kamen, na tom kamenu ima važni događaj, nastaće džamija. To danas, eno vam je tamo Omarova džamija, ona zlatna kupola nad kamenom, nad brdom koje se zvalo Morija, tamo gdje je Abraham žrtvovao svoga sina ili doveo ga za žrtvu i onda mu Bog rekao ne, ili anđeo Boži, neće žrtovati sina, žrtovat ćeš umjesto njega ovog ovna. U tom području svijeta sad su Saraceni, muslimani. Bilo je 2 stoljeća otprilike, tamo 11. i 12. pokušaja da to mjesto bude dostupno kršćanima, križarski ratovi, jedan za drugim. Ali nakon 200 godina križari su potpuno izgubili, istjerani i ostali su samo Saraceni. Jedini kršćanski dah ili prisustvo kršćana je u fratrima. Malo fratara u tom islamskom mjestu. Oni su ostali dole jer su drukčije ponašali se negoli križare. Križari su došli s mačem, fratre su došli sa svojim ustima, s riječju, u siromašnom habitu,
i sa velikim srcem koje voli ljude. I zato ih su i pustili da budu dole. Nisu smetali, nisu htjeli ratovati, nisu bili ratoborni. A onda je fratrima postao zadatak kako doći do svetih mjesta, da svi oni koji hodočaste na mjesta gdje je bio Isus mogu do njih doći i malo moliti. I onda u srednjem vijeku, 14. stoljeće, jedan od fratara koji je malo prije toga bio u Bosni, isto tako propovijedao evanđelje, zvao se Nikolaj Šibenika, bio je tamo s drugim fratrima, učio neko vrijeme arapski jezik da može komunicirati, razgovarati sa Saracenima, pomislio, došlo je vrijeme da javno propovijedamo evanđelje. I onda je mislio da je najbolje da to napravi javno u Jeruzalemu na dan kad oni slave Kurban Bajram. Kurban Bajram je proslava kad Abraham, žrtvujući sina, dobije zapovjed od Boga da umjesto sina žrtvuje ovna, pa onda muslimani kolju janjce na spomen tog velikog žrtvovanja sina. I Nikola misli, to je najbolji trenutak da im ja kažem, u pravu ste, jer ta priča nije vaša, ona je židovska. Vi ste je uzeli u Kuran i naša je to, jer mi imamo Novi Zavjet i Stari Zavjet, jednu knjigu, i mi znamo da je kroz to Bog nama nešto važno rekao. Ali to vam je samo slika, jer je Bog tom slikom rekao, ja ću dati svoga sina za vas. I to vam se stvarno dogodilo ovdje u Jeruzalemu, blizu tog hrama koji vi vjerujete, tu je ubijen taj Božji sin Krist, ali on je uskrsnuo. I on nam daje novi život. I vama će biti bolje ako povjerujete u to. Nikola je bio uvjeren da će im otvoriti vrata prema Kristu. No njima se popeo na vrh glave. Zatvorili su njega i trojicu drugih fratara koji su zajedno s njim propovijedali i tražili, sad se vi obratite na islam. Što je njima stvaralo jezu. Pa je Nikola mislio, ako mi budemo jači od straha, od smrti, oni će možda povjerovati u evanđelje i spasit će se. Jer Nikola je u svojim meditacijama, tamo u samostanu koji se gradio na Sinaju, čitao svetog Pavla i tamo čitao kod Pavla, kaže, tko će nas rastaviti od ljubavi Kristove? Nevolja, tjeskoba, progonstvo, glad, golotinja, pogibao, mač, ništa od toga. Zato Nikola misli u sebi, pa meni mač ne znači ništa, jer ako mi skinu glavu, ja idem svome spasitelju. I nastavio je propovijedati. I onda su ih na Kurban Bajram izveli na Jafska vrata, onaj spektakularni ulaz u Jeruzalem, rasjekli i spalili. Nikola je bio uvjeren da ako izgubi život, da će njegova smrt doprinijeti da drugi vjeruju. I to je ono što susrećemo kod svih mučenika u kršćanstvu. Duboko uvjerenje, ima nešto zbog čega se isplati dati život. To je za Nikolu bilo evanđelje, živi Krist, radosna vijest. I to je ono od čega mi živimo. Mi sjedimo danas u crkvi zahvaljujući ovakvima koji su bili hrabri proliti svoju krv za evanđelje. Ali mi živimo u svijetu u kojem ima beskonačno veliki broj besmislenih smrti. I ne možemo to ne vidjeti. Ukrajina, besmisleno ubijanje. Gaza, besmislena ubijanja. Ali nisu samo Ukrajina i Gaza, ti daleki svjetovi s ovog kontinenta koji se čini dalek. U našim susjedstvima, u našoj blizini, sterilne, čiste klinike u kojima se ubijaju nerođena djeca. Bez broj.
ili druge čiste prostorije u kojima ljudi koji kažu dosta mi je života, moj život više nema nikakva smisla, traže eutanazirajte me, hoću otići iz života, besmislene smrti. I mi otkrivamo razliku između davanja smrti u neko dobro. Sokrat zbog tog da im pokaže koliko je važno propitati život. Krist zbog toga da nam da vječni život, da nam da svijest da imamo život više od ovoga. Mučenici da nam probude svijest, Kristovo evanđelje vam je puno važnije od bilo čega u životu. I mi smo utopljeni u ovo more besmislenih smrti. I svatko od nas stoji pred pitanjem koje stoji u Pavlovoj rečenici. Tko će nas rastaviti od ljubavi Kristove? Neke od nas rastavi imanje, brige, novac, mržnja, ogorčenost. Neke rastavi nevolja, tjeskoba, neke golotinja, neke mač, neke strahovi. Ali duboko u ljudskom životu stoji mogućnost da ništa od toga me ne rastavi od ljubavi Božje. Jer je ona najdublja, jer je najsnažnija, jer je jača od moje volje za životom, od strasti da živim, jer je jača i od straha od smrti. To nam je darovano. Da nijedna sila na svijetu nas ne može izbaciti iz povjerenja da je naš život u Božoj ruci. Dočim se ja bojim smrti, nevolje, tjeskobe, ja sam ugrožen. Ali kad dopustim da me zahvati ta Božja ljubav koja kaže ama vaše su duše u Božoj ruci, u meni vlada mir i ja mogu živjeti ispunjen mirom i mogu voljeti život. Ali me ništa u životu ne može izbaciti u to da strahujem, da bježim ili da privilegiram smrt pred životom. Zato nam je važan sveti Nikola Tavelić. Stoji kao jedan od ljudi koji su iz najdubljeg uvjerenja da je Bog u našem životu važniji od ičega drugoga, pokazali koliko je ljudski život dubok i što možemo napraviti od njega. Dao Bog da ovaj današnji susret i proslava spomendana kad je on dao svoj život za nas bude obnova našeg odnosa s Bogom koji je beskonačna ljubav iz koje je izišao naš život i u koju će se prolazeći kroz smrt naš život vratiti. Amen. Pomolimo se, braćo i sestre, da Gospodin Bog svemogući udijeli ovom djetetu novi život iz vode i Duha Svetoga. Tada slijedi upravo drugi dio krštenja, pa ćemo najprije blagosloviti vodu. Oče blagi, ti si dao da iz krsnog studenca u nama provre novi život iz božanskog sinovstva, blagoslovljen Bog u vijeke. Ti si sve krštene na novo rođene iz vode Duha Svetoga u Sinu svome Isusu Kristu, u jedan narod dobrostivo sabireš. Blagoslovljen Bog u vijeke. Ti u naša srca uljevaš Duha svoje ljubavi, njime nam slobodu daruješ da uživamo Tvoj mir. Blagoslovljen Bog u vijeke. I odabireš krštene da u radosti navijeste Kristovu blagovijest svim narodima. Blagoslovljen Bog u vijeke. Molimo te, Gospodine, blagoslovi sada ovu vodu, njome će se krstiti tvoje sluge i službenica, što si ih u vjeri crkve pozvao na kupelj preporodnu da imaju život vječni po Kristu, Gospodinu našem. Amen. Dragi roditelji i kumovi,
Dijete koje ste donijeli na krštenje primit će po sakramentu krštenja od Božje ljubavi novi život iz vode i Duha Svetoga, a vi ga nastojte tako odgojiti u vjeri da se božanski život u njemu očiva od zaraze grijeha i da iz dana u dan raste. Ako dakle vođeni vjerom spremno prihvaćate tu zadaću, spomenite se svoga krštenja, odrecite se grijeha i ispovjedite vjeru Krista Isusa, vjeru crkve u kojoj se vaša djeca krste. Odričete li se Sotone? Odričem. I svih djela njegovi? Odričem. Vjerujete li u Boga Oca svemogućega stvoritelja neba i zemlje? Vjerujem. Vjerujete li u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga gospodina našega, koji je rođen od Marije Djevice, trpio i bio pokopan, koji od mrtvih uskrsnuo i sjedi s desne Ocu? Vjerujem. Vjerujete li u Duha Svetoga, Svetu crkvu katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni? Vjerujem. To je vjera naša, to je vjera crkve. Njom se dičimo, nju ispovjedamo u Kristu Isusu, gospodinu našemu. Amen. Hoćete li da Filip primi krst u vjeri crkve, što je sada svi zajedno ispovjedismo? Svemogući Bog, Otac, gospodina našega Isusa Krista, oslobodio te grijeha i nanovo te rodio iz vode Duha Svetoga. On te maže krizmom spasenja, da se pribrojiš njegovu narodu i ostaneš ud Krista svećenika, proroka i kralja za život vječni. Filipe, postao si novo stvorenje i Krista si obukao, bila ti ova bijela hanina znakom tog dostojanstva. Pomognuta riječu i primjeru svojih najbližih donesi je na okaljanu u vječni život. Primite svjetlo Kristovo. Vašoj se brizi, roditelji kumovi, povjerava da podržavate ovo svjetlo. Dijete vam je Krist prosvjetio da sveđer živi kao dijete svjetla. Nek ustraje u vjeri da sa svima svetima u nebeskom dvoru mogne poći u susret gospodinu kada dođe. Gospodin Isus, koji je dao gluhima sluha, njemima govor, udjelio ti da uskoro možeš primati njegovu riječ svojim ušima, ispovjedati vjeru na hvalu i slavu Boga Oca. U Krista ste se krstili, Krista se obukli, aleluja, aleluja. Spominjući se svetog Nikole Tavelića, Franjevca, prezbitera i mučenika, Crkva Božja uzdježe svoje molitve Kristu, kralju mučenika, da prinese sav naš život i rad Bogu kao čistu žrtvu. Molimo zajedno govoreći: Gospodine, čuj naše vapaje. Gospodine, čuj naše vapaje. Kriste Gospodine, ti si dragovoljno položio svoj život za spas svijeta. Daj da crkva tvoja djelo spasenja navješta do kraja svijeta i vijeka, molimo te.
Spasitelju svijeta, ti si, navještavajući radosnu vijest ljudima, pokazao očevo milosrdno lice, učini da pastiri crkve, predvođeni papom našim, budu radosni darivatelji tvojeg oproštenja i tvoje brižne ljubavi, molimo te. Gospodine, čuj naše vapaje. Isuse Kriste, ti si proslavljeni gospodar povijesti, privedi k svjetlu istine sve ljude koji su na vlasti, da te priznaju jedinim gospodinom, molimo te. Gospodine, čuj naše vapaje. Kralju mučenika, tebi je sveti Nikola iz ljubavi prinio žrtvu života, neka njegov zagovor prati i jača sav hrvatski narod, da poštuje tvoje zapovjedi i napreduje u svetom življenju, molimo te. Gospodine, čuj naše vapaje. Raspeti spasitelju, ti si nam s križa dao Mariju za majku. Primi molitve i žrtve koje ti s njom prikazujemo i podari nam strpljivost u podnošenju životnih muka i nevolja, molimo. Gospodine, čuj naše vapaje. Uskrsni Kriste, ti si kralj kojemu sve živi, otvori vrata raja našoj pokojnoj braći i sestrama i uvedi očev dom, molimo te. Gospodine, čuj naše vapaje. Gospodine Isuse Hriste, sveti je Nikola Tavelić smijono navještao tvoj nauk i bez straha ispovjedao tvoje božanstvo. Podaj nama snagu Duha Svetoga, da uvijek i svugdje životom i riječima ljudima donosimo tebe, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Thank you.
sestre, da moja vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućem. Primio Gospodin žrtvu iz svojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Preblagi Bože, blagoslovi ove darove, a nas utvrdi u onoj vjeri koje je sveti Nikola Tavelić osvjedočio mučeničkom krlju po Kristu Gospodinu naše. Amen. Gospod i s vama. Zahvaljujemo tebi, Gospodine sveti oče, svemogući vječni i Bože, po Kristu našem Gospodinu. Njegovo je divno djelo, što smo po vaznenom otajstvu, od grijeha i jarma smrti, pozvani na milost, rod smo izabrani, kraljevstvo svečenstvo, sveti put narod tebi seče, da podsuda navjestimo, navještamo tvoja silna djela, jer si nas istame pozvao, u svoje divno svjetlo i stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom pjesmu tvoje slave pjevamo bez prestanka. Gospodine, izvore svake svetost, tebe zato molimo rosom duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći, uzmite, jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. I
Isto tako pošto večeraše uze kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju se, Gospodine, namještamo. Tvoje uskrsnuće slavimo. Tvoj sami dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo ti što si nas pozvao da stojimo pred tobom i tebi služimo. Smjerno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Antonom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života, s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima, svetim Nikolom Tavelićem, svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. O Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom povučeni, usuđujemo se govoriti, Oče naš, koji jesi na nebesima, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od svih nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljestvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Krista, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji je bio vas na s vama. I duhom tvojim. Pružite mir
jedni drugima. Grijehe svijet. Blago onima koji su pozvani na gozbu Jagančevu. Gospodine, nisam dostojna da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Sjedi najsveti dio svete mise, sveta pričest. Dvojica svećenika bit će od ispred, dvojica sa strane i jedan skroz iza.
Gospodine, primili smo sveto tajstvo, molimo te da nam udijele onu snagu duha, kojom je sveti Nikola Tavelić tebi vjerno služio i muke natladao. O Kristu, Gospodinu našem. Amen. Sjednimo kratko i poslušajmo obavijest. Sljedeći tjedan u Katoličkoj crkvi utorak slavimo svetog Nikolu Tavelića. U petak je sveta Elizaveta Ugarska, zaštitnica Franjevačkog svjetovnog reda. Iduća nedjelja je 33. nedjelja kroz crkvenu godinu. U ponedjeljak je sprovod Marije Drenovac, u 9.30 je krunica, u 10 sati sveta misa. Pokoj vječni daruje Gospodine. Počivala u miru Božjem. Iduće subote je misa za poginule u Vukovaru i Škabrnji na večernjoj svetoj misi u 6.30. Započeli smo upisivati mise za sljedeću godinu. To možete učiniti osobnim dolaskom u naš ured za vrijeme uredovnog vremena ili preko telefona u vremenu od 9 do 1. Od sljedećeg ponedjeljka do srijede neće biti svetih misa zbog duhovnih vježbi koje evo, će biti ovaj tjedan. U četvrtak je redovito sveta misa i klanjanje. Blagoslov obitelji ove godine ćemo krenuti kao što smo običavali sa svim ostalim centrima, sa Summerhillom i Blacktownom. Biti će jedan raspored za čitav Sydney. Prijavljivat ćete se kao što ste i do sada. Sve ostale informacije ćemo vam dati kasnije. Zahvala Anti Vukmanu, Anti Krstičeviću i Marku Markoviću za pomoć na radovima u centru, svim volonterima, jednako tako evo koji su pomogli oko ovog piknika. Evo osobito Franti Vučkoviću koji je predvodio ovu trodnevnicu i propovjedao evo danas na ovoj svetoj misi. Od srca mu hvala. Evo pozdravljam među nama predstavnike centara Summerhilla, fra Davora i našog Matu, jednako tako evo i predstavnike Blacktowna, brata Ivicu i sve njihove vjernike evo koji su došli danas evo s nama proslaviti našog nebeskog zaštitnika svetog Nikolu Tavelića. Evo dobro došli, ugodno se danas osjećali u ovoj našoj zajednici. Znam da je vani već vruće i fino, da ono tamo već miriši, već smo svi gladni, ali evo stići ćemo. Evo još jedna obavijest na kraju, evo na sjednici definitorija naše provincije odlučeno je evo da naš brat fra Mato Mučkalović se vraća u domovinu u Hrvatsku. Njega zamjenjuje jedan duplo mlađi svećenik fra Silvio Šćepanović. Fra Mati, evo, zahvaljujemo za sve ono dobro što je činio u našoj zajednici. Želimo mu puno Božjeg blagoslova, evo, u Hrvatskoj gdje se vraća. Oproštajna misa fra Mate Mučkalovića biti će 26.11. a nakon toga biti će, evo, još jedan kratki piknik u 10.30. Evo, ako sam nekoga izostavio, jesam, već sam se sjetio, evo, hvala našim ministrantima, hvala svim ovim našima u narodnoj nošnji, evo osobito iz naših zajednica, evo i ovih ostalih koji su se obukle u narodne nošnje. Evo svima vama od srca hvala koji ste došli sudjelovati u ovom slavlju. A sada na kraju ovog misnog slavlja primit ćemo blagoslov Božji. A po običaju, kako je bilo običajno, ophodit ćemo iza oltara, tako da ćete s ove strane ući, sa ove druge strane izaći. Ustanimo i primimo Božji blagoslov. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru. Amen.